Poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti i dragi prijatelji, dobro nam došlo. Evo skoro dva desetljeća zaredom sastajemo se ovdje na Vlašiću, a povod je svečan i značajan. Danas zajedno obilježavamo zvanično otvaranje zimske turističke sezone, koja se i ove godine održava u organizaciji Turističke zajednice Srednjobosanskog kantona, a pod pokroviteljstvom vlade Srednjobosanskog kantona, općine Travnik i VH Telekoma. U ova dva dana posjetitelji imaju priliku uživati u 10. po redu manifestaciji Šankanje, koju organizira turistička agencija Solo Zoo i Buena Vista, a u okviru koje će na Vlašiću gostovati popularne muzičke zvijezde iz regije. Tom prilikom i turistička zajednica Srednjobosanskog kantona pripremila je nekoliko sportsko-zabavnih sadržaja pogodnih za različite generacijske grupe. Poštovane zvanice i gosti, veliko nam je zadovoljstvo ugostiti vas ovom prilikom, ali također i zahvaliti se na dugogodišnjoj podršci. Pred svim dionicima turističke destinacije, nažalost i ove godine, uslijed utjecaja i posljedica pandemije koronavirusa, bio zaista veliki zadatak i izazov kako bismo zapravo svim ljubiteljima zimskog doživljaja omogućili prije svega siguran boravak na ovom području. Nadamo se da smo svi zajedno, kako turistički djelatnici, tako i posjetitelji, zapravo mnogo toga naučili iz prethodnog perioda. I naravno, evo, sad bismo se trebali dosta odgovornije ponašati prilikom posjeta planinskim centrima. Sada pozivam direktora turističkog ureda Turističke zajednice Srednjobosanskog kantona, gospodina Miroslava Matoševića, da nam se obrati. Poštovane dame i gospodo, predstavnici kantonalne i općinskih vlasti, predstavnici javnih institucija, predstavnici drugih institucija i poštovani i dragi privatni poduzetnici, oni koji ste nositelji i dionici svih turističkih aktivnosti, evo, u svoje osobno ime i u ime Turističkog vijeća Turističke zajednice Srednjobosanskog kantona sve vas skupa pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na još jedno otvaranje zimske turističke sezone na području kantona u organizaciji Turističke zajednice. Ove godine, evo, nažalost, kao i prošle godine, u nešto skromnijem ovom svečarskom dijelu, dočekamo i otvaramo zimsku turističku sezonu. Zapravo, evo, mi imamo već dvije godine plan da dodatno unaprijedimo i dnevnim sadržajima i programa, međutim, sve nas je skupa sputala pandemija i COVID-19 situacija, tako da moramo biti jako oprezni kada su sve aktivnosti u pitanju. Srednjobosanski kanton ima 7 skijaških centara, ove godine će 6 njih otvoriti svoja skijališta. Radi se o skijaškim centrima prilagođenih za različite grupacije, odnosno za različite skijaše i njihove vještine. Tako imamo prelijepih malih skijaških centara kao što su Kusovačka planina, kao što su Pridovci, kao što je Rostov i Ranča u Jajcu, evo, zaista postoji jedna velika potražnja, pogotovo kod onih koji žele mir i koji žele napraviti, kako se kaže, prve skijaške korake. Zatim imamo i skijaške centre kao što su Granica, jedno srednje skijalište kao što je Vlašić, evo na kojem se danas nalazimo, gdje je moguće zadovoljiti i one osnovne skijaške korake, ali je moguće i za profesionalne skijaše da i oni nađu tu svoju nekakvu potrebu. I imamo još skijaški centar Raduša, ja se nadam uskoro da će i oni započeti sa njihovim aktivnostima, zaista jedan prelijep skijaški centar koji je, evo, prethodnim godinama oduševio brojne i posjetitelje i turiste. Pred nama je COVID-19 pandemija, mi se spremamo, prošle godine smo uradili zaista velike stvari. Danas otvaramo zimsku turističku sezonu sa dvije, evo, možemo reći, sjajne vijesti. Prva je da su jutros već započeli s radom skijaški liftovi na području Vlašića. Prema najavama iz drugih skijaških centara u narednih 10 dana i u skladu s prognozama vrata svojih skijaških centara otvorit će i ostalih 5 skijaških centara, tako da, evo, ulazimo u ovu zimsku turističku sezonu u punom kapacitetu. Druga sjajna vijest je, evo, malo prije smo imali priliku biti na otvaranju jednog
multifunkcionalnog objekta na području planine Vlašić, što jest na Babanovcu, neposrednoj blizini hotela Sunce. Radi se o zaista jednom, ne toliko financijski, da se neko ne uvrijedi, važnom objektu, koliko će njegova korisnost višestruko biti značajna. Znači, radi se o prostorijama osnovne škole, koja je pretvorena i data, ja mislim, evo i općine pravnik i domu zdravlje i raznim institucijama u funkciju, i ja se zaista nadam velikim rezultatima. Svi smo svjesni u prethodnom periodu kako smo dosta i mukotrpno radili na uspostavi ambulante i samog tog sigurnosnog dijela kada je u pitanju i zaštita posjetitelja na području planine Vlašića. Iz te jedne improvizacije, evo, ja mogu danas reći i potvrditi da smo napokon dostigli jedan kvalitetan standard, visoki standard u pružanju tih usluga, a to je samo znak da je Vlašić, planina Vlašić, dobio jednu dodatnu kvalitetu u turističkoj ponudi. Vjerujte da su to jako važne stvari i da posjetiteljima, da je to posjetiteljima i turistima od iznimne važnosti. Evo, ja bih iskoristio prigodu i čestitao svima onima koji su dali učešće, kako sam čuo od načelnika da je tu uključeno i Ministarstvo obrazovanja, svakako Dom zdravlja Travnik koji nas prati već 10 godina, s kojim zajedno uvijek iznalazimo nekakva rješenja, općina Travnik, i evo, imam informaciju i znam i privatnih dosta poduzetnika koji su dali direktno svoje učešće da se ta zgrada napravi. Ja se od srca još jednom zahvaljujem i svima će nam to dobro doći. Turistička zajednica kantona Srednja Bosna stoji na raspolaganju i ne vidim razloga, u prethodnim godinama smo imali jako dobru suradnju, taj će se suradnja nastaviti i dalje. Evo, toliko u ovom jednom uvodnom dijelu, sve vas još jednom skupa pozdravljam i nadam se uspješnoj zimskoj turističkoj sezoni i zaista želim svim djelatnicima, svim poduzetnicima uspješnu i drugu zimsku sezonu bez pandemije i bez ovih nekakvih novih valova. Hvala vam. Od iznimne nam je važnosti i podrška vlade Srednjobosanskog kantona i premijera gospodina Tahira Lende, koji nažalost nije danas ovdje s nama. A s nama danas ovdje je šef odjela za turizam i ugostiteljstvo u Ministarstvu privrede Srednjobosanskog kantona, gospodin Dragan Martić, kojeg evo pozivam da nam se obrati. Poštovani prijatelji turizma, ja vas u ime Ministarstva gospodarstva svi upozdravio. Ujedno bih ispričao ministra gospodarstva koji zbog ranije preuzeti obaveza nije mogao nazočiti ovu današnju značajnu manifestaciju u turističkom djelovanju. Ministarstvo gospodarstva i svojim planovima razvoja i svojim planskim dokumentima značajnu pozornost posvijetila razvitku turizma. Mi smo osjetili da je turizam ta gospodarska grana koja ima značajne potencijale na prostoru Srednjobosanskog kantona. Znamo da imamo određen veliki broj atrakcija i atraktivnosti koji možemo da ponudimo izbirljivom turističkom tržištu. U tom pogledu mi smo već u ovom periodu napravili do sad 2 strategije razvoja turizma za područje Srednjobosanskog kantona. Evo sad zajedno sa federacijom nastavimo da revidiramo te strategije i da idemo sa još jednim novim planskim dokumentom gdje ćemo ucrtati pravi puteve, smjernice razvoja turizma. Osim ovih zajedničkih strateških dokumenata, tu treba dodati da smo uradili master planove, što je vrlo bitno, master plan kao jedan niže strateški planski dokument za područje planine Vlašić. Uradili smo još 3 planine, odnosno 3 naša centra, isto također master planove razvoja turizma, koji su dali upravo pozornost na razvoju zimskog turizma. Osim ovih planskih dokumenata, sami znate, mi smo u toku 2020. godine Skupština kantona je usvojila Zakon o turističkim zajednicama, gdje smo dali jednu mogućnost lokalnoj zajednici, općinama, da u okviru svojih mogućnosti i interesa osnuju svoje lokalne turističke zajednice. Sa terena smo već dobili
odgovore, ja bih rekao pozitivne odgovore, dvije lokalne zajednice, sve pokrivene aktivnosti osnovne općinske turističke zajednice. Nadamo se da će i ostale općine ugledaju se na ove dvije koje su pokrivene da će u skore vrijeme i oni osnovati jednu turističku zajednicu koja sigurno najbolje zna da promoviše turističke atrakcije i atraktivnosti sa prostora svoje općine. Sljedeća aktivnost koju smo mi dolaskom ove pandemije, sami znate, dolaskom pandemije COVID-a je najviše i najprvi osjetio ugostiteljsko-turistički sektor. Sami znamo da su na osnovu uredbi kriznih štabova ugostiteljsko-turistički objekti bili ili smanjeni smanjenim radom ili su bili zatvoreni. Ministarstvo gospodarstva je u okviru budžeta za 2020. a tako i 2021. godinu otvorila značajna sredstva da pomognemo upravo ugostiteljsko-turistički sektor. Nama je bio prevashodno cilj da postojeći broj radnika, ako ikako mogućnost se zadrži, da ljudi ne odu, da ne izgubi poslove, jer znate, ugostiteljstvo je takva djelatnost, vi kad jednog kvalitetnog ugostiteljskog radnika izgubite na ovim terenima, on se više neće zadržavati ovaj, on ode dalje. A da bi formirali radnika u ugostiteljsko-turističkoj struci, treba i novaca i vremena. Mi, koliko smo mogli, u okviru naših budžeta smo podijelili transparentno sredstva većini ugostiteljsko-turističkih objekata i prema informacijama koje mi već imamo, znači imamo, pratimo tu realizaciju naših projekata, da je se već u toku 2021. godine broj koji u 20. pred početkom pandemije kao izgubili se posao, da je se vratio broj djelatnika. I još bi jedno bude aktivnost, isto ona i posebno apostrofirao, to je, pošto se mi nalazimo na planinama, a direktor je malo prije rekao da mi imamo 7 ski centara, što sam ja kanto ne može pohvaliti sa tu informacijom, mi smo pokrenuli zakon o javnom skijalištu. On je prošao nacrt u skupštini, evo, sad će u skore vrijeme ići i u formi prijedloga i nadamo se da ćemo u sljedeći kratko vrijeme skupštini da će usvojiti taj zakon o javnom skijalištima, gdje smo želi da na jedan planski način uredimo i da budemo na pomoći svim skijalištima što se tiče zakonske regulative. Puno će pomoći, glasan sam ja dovoljno, puno će pomoći ovaj zakon da puno bolje i omogući lakši rad u ugostiteljsko-turističkoj delatnosti kao i samim koncesionarima, odnosno vlasnicima ski centara. I na kraju ne bi puno uzimao vrijeme i ostalim govornicima, ja bih još jedno u ime Ministarstva gospodarstva zaželio uspješnu poslovnu zimsku turističku sezonu, kako ski centra, odnosno planini Vlašće, gostima sa Vlašće, tako i sad svi ostali ski centara da se oporave od ove pandemije i da prave planove, nadamo se, za budući period, kako bi opet ovu zajedno krasnu jednu turističku gospodarsku granu vratili na mjesto gdje zaslužili. Još jednom hvala, a posebno bi i pohvalio turističku zajednicu da ona u okviru stvarno skromnih mogućnosti financijskih, jer mi znamo s kojim budžetom barataju i koji budžet na raspolaganju, nastoji da opstane i da određene poslove okviru tih sredstava da realizuju. Još jednom hvala i želim vam puno uspjeha. Kad slušam, komunikolozi su čudo. Kad oni nešto uljepšaju, ponekad čovjek pomisli da je sve to baš tako. Znamo mi da ima prostora za unapređenje. Dozvolite mi prije svega u kapacitetu načelnika općine Travnik da vas sve srdačno pozdravim, dame i gospodu, i zaželim ugodan boravak na, evo, i ja volim Srednjobosanski kanton, ali činim se ipak da je Vlašić najljepša planina u našem kantonu. Ono što je, o čemu sam ja razmišljao kako se ja bavim politikom, a to nije dugo i mimo toga, jeste da u principu održivi razvoj je u stvari onaj pravac gdje mi trebamo ići. Održivi razvoj i turizam kao da su sinonimi. Dakle, razvijate se, a na jedan zdrav, lijep, kreativan način u skladu sa prirodom. Kuće te ljepši. E onda, razmišljajući o tome šta to ima i šta to nema, sasvim sigurno sam zaključio
da nam je potrebno još više organizacije i još bolje infrastrukture. Ja mislim da mi kao općinska administracija trebamo nastaviti sa tim jednim vrlo aktivnim odnosom i zaista sam danas ponosan što sam imao priliku da prisustvujem otvaranju ovog jednog, kako reče Miro, multifunkcionalnog objekta predstavnika države na prostoru Vlašća i da damo svoj doprinos i u napređenju turističke ponude i turističke usluge u punom kapacitetu. Naravno, najvažnija stvar jesu novci. Dakle, organizacija, infrastruktura i novci. Ja mislim da smo mi kao općina već preduzeli određene vrlo konkretne aktivnosti da se više sredstava ubire sa prostora, prije svega Vlašća, koji svakako se planira reinvestirati u ono što se zove infrastruktura u smislu turističke ponude na Vlašću. I možda zadnja misao prije ovog, da kažem, zvančnog otvorenja jeste da mi danas otvaramo zimsku skijašku sezonu. Ali smo isto tako svjedoci da i Vlašć i ostalih 5, odnosno 6 skijaških centara u Srednjobosanskom kantonu imaju potencijal da žive i rade tokom cijele godine. I upravo je to poenta, jer ako će nas ekonomski održavati samo zimska sezona, to će vjerojatno biti jedan teži poduhvat. Zbog toga smo mi se usmjerili na sve ostale vrste turizma koje su moguće na ovoj planini koja prije svega ima dušu. Evo, slušajući malo prije našeg uvaženog direktora turističke zajednice, ja razmišljam kako ovaj Vlašić zna biti majka, da ti ponudi sve ono što samo može jedna majka. A Boga mi zna biti maćeha kad se naljuti da moraš bježati, dobro se zamisli šta ćeš i kako ćeš. A zna biti i otac, na način da te prigrli, da ti ponudi ono sve što treba, jednu vrstu sigurnosti, da ti omogući da se ovdje osjećaš ugodno, ne samo preko zime, nego tokom cijele godine. U nadi da će naš turizam biti na onom mjestu gdje mi želimo da bude, da omogući masovno zapošljavanje naših stanovnika, naših građana i građanki, ja otvaram zimsku sezonu 2021-2022 da nam bude na sreću, na dobro i na zdravlje. Živi zdravi.